Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo sa šerhom Biblije. 27. stih 8. poglavlje, prva knjiga o kraljevima. Ali hoće li doista Bog stanovati na zemlji? Evo ti, evo ni nebesa, ni nebo nad nebesima ne mogu to obuhvatiti. A kamo li ovaj dom što sam sagradio? Sad kaže da ga ne može obuhvatiti, da je Bog veći od nebesa i zemlje, i onda se pita da ćeš moći ti živjeti u tome dvorcu, u toj kući, domu. Ono što kažu za dom spremni ustaše, u domu će on da živi Božijem. Pa ga pita kako ćeš, da ćeš ti moći da živiš u domu, a ti si toliko veliki Bog. Onda oni zabavljaju da u njih Bog mijenja formu. Kao što je došao Jakubu, kao što smo navodili već prije u Bibliji, došao mu je čovjek s kim se on hrvao i kasnije se ispostavio da je to bio Bog, onda mu Bog promijenio ime, rekao više nećeš biti Jakov, bit ćeš sada Izrael, ćeš se sada zvati. I pošto si, kaže, pobjedio, hrvao se sa ljudima i sa Bogom i pobjedio si Boga i ljude. Bog mu tvrdi, došao kao neki čovjek, sredovječni čovjek, i ovaj ga bacio na ipon, pobjedio ga. I tako sad ovdje napravio kuću Bogu, onda se on pita, zar će moći kuća da tebe obuhvati? I kaže, evo, ni nebesa, ni nebo nad nebesima ne mogu te obuhvatiti. A kamo li ovaj dom što sam ti sagradio? I onda u 30. stihu kaže, poslušaj molbu kojom za milost mole sluga tvoj narod, tvoj Izrael, okrenuti prema ovome mjestu. Čuj s mjesta gdje prebivaš, s neba čuj i oprosti. Sad je rekao da je Bog opet na nebesima, a nekad evo dođe na kući. Već smo spomenuli da kaže i Bog da on dolazi u njihov tabor, zato kad idu da obavljaju veliku nuždu, da otkopaju zemlju, idu sa lopatom uvijek. Da otkopaju zemlju i izvrše nužde, zakopaju. Kaže, ja idem kroz vaš tabor, pa da ne bi slučajno Bog upo u izmet njihov, upo ono govno njihovo, tamo što, znači, se istovaraju po sred tabora. To je ta paganska akida, nevjerničko vjerovanje. I ovo, kad bi oni znali, kad bi smjeli popovi frati spomenuti što spominju u Bibliji, da Bog može da upane u onu stvar, oni bi pobjegli i ostavili bi ovu knjigu. I ko čita ovu knjigu, nijedna knjiga na svijetu ne čini više ateista od ove knjige. A ima neka tamo holandska sotona što poradi Kur'an kao sa Mein Kampf knjigom od Hitlera, već smo rekli, i ovdje sam čitao, znači poslušali ste šta stoji u Mein Kampf, to je jedna blaža knjiga, blaža je od Biblije, a ovaj magarac nikad nije ni pročitao Kur'an, ne može da ga čita, ne zna arapski, a ne može da ga nauči, a i kad bi čitao, vjerovatno, pošto je glupak, holandski divljak, zapadnjak, opet ne bi ništa ni shvatio. I onda napokon traži ovaj za oprost, ali bitno je ovdje što kaže, molbu kojom za milost mole sluga tvoj i narod, tvoj Izrael, okrenuti prema ovome mjestu. Znači, oni su imali također kiblu, mjesto okrećanja. Znači, nije samo da se muslimani okreću prema kibli, a naša kibla je Kaba. Znači, imamo zajednički pravac u molitvi kad se okrećemo iz svih mjesta, tako kad dođemo u džamiju, zna se, ne može se neko krenuti neko lijevo, neko desno, nego svi ravno stoje u redu, u safu okrenuti prema časnom mjestu, prema svetom mjestu koje Allah odredio. Znači, Allah odredio da će kibla muslimana biti tamo. A ovaj, znači, stih otkriva ovdje, 30. stih otkriva da i židovi i kršćani imaju svoju, znači, kiblu, pravac u kom se moraju okrećati u molitvi, kao što stoji, znači, ovdje u stihu, sluga tvoj narod, tvoj Izrael, okrenuti prema ovome mjestu. Znači, prema tom mjestu što on tvrdi da je sveto mjesto, da je Božja kuća, taj Božji dom, što mi kažemo Bejtullah. Znači, kod nas je Bejtullah Allahova kuća, sve su džamije Allahove kuće, znači vlasništvo Allahove kao čitava i zemlja i sve, ali to se posebno meščice, jeli, naglašava, kaže se čitava zemlja Allahova zemlja i sve Allahova, sve što je Allah stvorio je Allahova, jeli, Allahova vlast je sve, onaj koji stvara, taj i stvarni vlasnik svega. Mi smo dobili neke stvari na čuvanju, da Allah će sve to da naslijedi nebesa i zemlju kao što stoji u Kur'anu. Prema tome, u nas Bejtullah nije kuća kao što su oni vjerovali, smatra da Bog u toj kući se nalazi, nego su sve džamije Allahove kuće. Allah nije na svakom mjestu i svugdje, i nije Allah ni u svakoj džamiji, nego je Allah iznad Arša, to je najveće Allahovo stvorenje, vesija kursiju husemawati wal ard, njegov znači kursi, to je jedan dio od Arša, to je mjesto za stopala, obuhvata nebesa i zemlju. I ovo je znači dokaz također židovske i kršćanske kible, znači mjesta gdje se morali okrećati, a ovo je znači tipično, znači dokaz još jedan da je ovaj Solomon ili Sulejman alejhiselam zaista bio Allahov poslanik,
da je on zaista bio musliman, jer ima ove stvari što samo imaju mi muslimana, židovi, kršćani, poreču, ili ne znaju da čitaju, ne znaju dobro u Bibliju, ne kontaju, kad kaže okrenuti prema ovome mjestu, da se svi u molitvi okreću prema mjestu, to više njima ništa ne znači, jer oni su postali neke svjećnjake, cvjećnjake, nekakve krstove i oni su obožavatelji krsta ili obožavatelji tamo neke Davidove zvijezde. U 39. stihu kaže, jer samo ti poznaješ srce svih sinova ljudskih. E sad, napokon reče, ako tvrde da Bog spoznaje da zna srce, to je prava vjera, to je u redu, ali evo vidimo, da tvrde da još neko zna, neki tvrde da i meleki znaju od muslimana, ali znači tajne te gajba ne zna niko, znači melek može da sazna srčana djela, to što se u srcu nosi čovjek da zapišu taj njegov nifak, na primjer, ili taj veliki iman, zato što im je Allah to otkrio tu tajnu, ali sam melek kao melek on ne može da zna to bez otkrivanja tajne, bez da mu Allah da, znači jedan od tih ključeva tajni da Allah otkrije meleku pa da on zapiše recimo srčana neka djela, da bude nagrada za to. Inače nema šanse da bi taj melek, ti plemeniti pisali mogli to sami od sebe znati, nego znači dobiju po zadatku, bude im otkrivena tajna od strane Allaha subhanahu wa ta'ala da zapišu dobro ili loše što čovjek nosi u srcu. U 46. stihu kaže, ako ti zgriješe, jer nema čovjeka koja ne griješi i ti se razgriješ na njih i predaš ih neprijateljima, da ih porobljivači njihovi odvedu u zarobljeništvo i tako dalje. Znači ovdje je bitno da tvrde da nema čovjeka koji ne griješi. Mada popovi i ovi kršćani židovi imaju nekakve svijece, neke ljude koji ne griješe i onda smo vidjeli tamo u Talmudu, znači Talmud židovska knjiga kao njihove tradicije koja nije iz Biblije. Možeš 100 godina tražiti da je nađeš ovdje u Starom Zavjetu, nećeš je naći. Talmud je znači jedna židovska kao tradicija knjiga, sastoji se od velikih 6 dijelova koja je mnogo veća od Biblije, ove starog dijela, Starog Zavjeta i kaže tamo da riječ rabina iznad Božije riječi, znači rabini su u njima nepogriješivi, zato što Bog je onaj koji ne može da pogriješi, jer nema čovjeka koji ne griješi, ovdje kaže da je svaki čovjek griješnik, a mi to znamo iz Kur'ana i Sunneta, jeli da svaki čovjek mora da pogriješi, a najbolji su oni koji se kaju. Prema tome oni su slagali na ovaj stih iz Biblije, u Talmudu židovi su dodali da je riječ rabina iznad Božije riječi kao što stoji, a ovdje kršćani su znači uzeli nekog papu, Sotonu papka, koji je po katoličkoj vjeri, a u najmanje zadnjih 1000 godina imaju taj tekst, imaju ta štiva, koja uzimaju za istinu gdje kaže da crkva ne može nikada pogriješiti, da nikad nije pogriješila. I opet je ovaj papa Sotona, ovaj drugi papak Johannes, priznavao tamo greške grijeha, izvinjavao se za ono što su radili u Drugom svjetskom ratu, izvinjavao se za krstaške ratove, za ubijanje navodno neđe se i muslimanima izvinuo, židovima, nema kome se ova ni izvinjavao. I sad opet, znači izvine se sve, a imali su da su nepogriješili. Kako se, zašto se izvinjavaš ako si nepogriješio? Nego te sramota za ono zlikovačka djela što ste radili, a i ovdje vidimo znači podvalu, kao što smo rekli, židovsku Talmudu i kršćansku, smatrajući nepogriješivim ljude, nepogriješivim smatraju i ove šijova, kafirska, nevjernička sekta Rafidija, koji su jeli židovi ih je izmislio kao što je židov izmislio i ovo moderno kršćanstvo, taj Paul. Paulus, rekli smo već, ubio je one sedbenike Isa, alejhi selam, Isusa ubio i još čak spominje ovdje u Bibliji kad dođemo, vidjet ćemo kao spominje konflikt, spominje sam kada je 40 godina ubio one najbolje ljude koji su najviše istine imali, znali i oni koji su najbliži bili Kristu, on ih je sve pobio. A kasnije izmislio još spominje svađu i bitku između njega i Barnabe, napada ga u svojoj knjizi, a kršćan ništa, iako je Barnaba bio ti od iskrenih prvih sljedbenika, tako reći, boljih od njega i koji je mnogo bliže bio objavi tim ljudima koji su sreli Isusa Krista nego ovaj sam. I ovo znači, ovo je dokaz njihove podvale i laži, ovi imaju nepogrešive pape, nepogrešive jeli, ljude, a i Rafidije imaju te sotone, te nepogrešive imame.